Dobar dan, poštovani gledatelji. Radi ublažavanja siromaštva među umirovljenicima, vlada je u posljednje 2 godine 4 puta isplatila jednokratnu pomoć umirovljenicima. Uskoro slijedi isplata još jedne jednokratne novčane pomoći onima koji do sada nisu bili obuhvaćeni tom mjerom. Od ove godine počela je i isplata dijela obiteljske mirovine udovicama i udovcima preminulog partnera ili partnerice. Sve to i dalje je premalo da nakon pošteno odrađenog radnog vijeka pristojno žive od mirovine do mirovine. Režijski troškovi prva su stavka koju gospođa Katica Paulić podmiri kada stigne mirovina, koja iznosi 250 eura. Vidiš da plaćam, jel vidiš? Slikajte vi da ja plaćam HT, da ja se ne švercam. Od početka godine ostvarila je i pravo na dio obiteljske mirovine. Dobila sam ovo od pokojnog supruga, tu imam negdje oko 40 eura. Koliko je to dobro, evo, ne znam šta reći, ali zadovoljni smo, koliko možemo biti zadovoljni. Kako umirovljenici preživljavaju sa 250, odnosno sad vi sa 290 eura mjesečno? Pa znate kako, šta reći na to pitanje, znate kako mi preživljavamo? Jedan put kupuješ, a 3 puta razmišljaš da li smiješ to kupiti. Kupujemo ono što možemo kupiti, nemamo mi mogućnosti sad da kupimo mi trešnje, da kupimo koje su skupe, jagode i to. Kada ono što je jeftinije to se kupi na manju količinu, naravno, nekad više radi želje i tako, eto. Dio obiteljske mirovine od početka godine prima ili će tek primiti oko 150.000 korisnika. Danas imamo negdje oko 126.000 zaprimljenih zahtjeva koje smo počeli zaprimati, dakle od siječnja do danas. Već je obrađeno blizu 70.000 tih zahtjeva i sukcesivno, dakle, toj obradi, odnosno donošenju rješenja ide i isplata tih mirovina. 4 puta je u posljednje 2 godine umirovljenicima isplaćena i jednokratna pomoć. Svakako je to bilo od pomoći, ali nikako nije dugoročno rješavanje problema siromaštva umirovljenika. Ali eto, mi smo penzići i s time malo zadovoljni. Jednu jednokratnu novčanu pomoć primit će još i oni umirovljenici koji do sada nisu bili obuhvaćeni tom mjerom. Nisu bili obuhvaćeni korisnici koji su samo ostvarili mirovine u inozemstvu, a imaju prebivalište i žive u Republici Hrvatskoj. I zato je na sjednici 25. svibnja donešena dopuna odluke kojom se u taj postojeći krug korisnika uvode i korisnici koji su ostvarili pravo na mirovinu u inozemstvo bez da su ostvarili mirovinu u Republici Hrvatskoj. Pod istim uvjetima kao što su i raniji korisnici to bili, dakle da im ta mirovina ne prelazi 610 eura. Odnosi se to na sve korisnike s kojima Hrvatska ima potpisan ugovor o socijalnom osiguranju, a ne samo na područje Bosne i Hercegovine i Srbije, kako je to u dijelu javnosti shvaćeno. Zahtjev je potrebno predati do 31. kolovoza, a isplate bi trebale početi u listopadu. Iznosi su identični, jednaki su kao i u osnovnoj odluci iz ožujka ove godine. Dakle, radi se od 60 do 160 eura. Prema korisnicima koji su razvrstani u 4 razreda, ovisno o visini mirovine. A neovisno o visini mirovine, gospođa Katica sa svojim društvom planira jednodnevne izlete na more. Znate kako mi to tako uradimo? Znači, mi kad prestane, idemo 2 mjeseca, kad to prestane, mi u kasicu prasicu svaki put pomalo dodajemo novaca, to skupimo i onda na jednodnevni izlet idemo, na primjer, subotom, idemo na more. I ne predajemo se, za kraj nam kaže gospođa Katica, jer druženja u njezinu društvu umirovljenika zahtijevaju samo pozitivan duh, bez obzira na visinu mirovine i bilo koju vrstu novčane pomoći. A za organizaciju jednodnevnih izleta i ne samo na more, za popunjavanje slobodnog vremena i za pomoć umirovljenicima, danas su tu zaslužni naši gosti. S nama je gospođa Mirjana Novačić, predsjednica podružnice Sindikata umirovljenika Hrvatske sa Zagrebačke Peščenice. Dobar dan i dobro nam došli. Hvala. I s nama je gospodin Petar Penava, ravnatelj Gradskog društva Crvenog križa Zagreb. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan i vama i svim gledateljima.
Evo, gospođo Mirjana, gospođa Katica iz našeg uvodnog priloga je vaša članica. Vidjeli smo, živi od... Čak je se zeznula, rekla mi je, ma nisam dobila 40, nego u stvari 30 eura obiteljske mirovine. Okupljate doista u vašoj udruzi umirovljenike sa najnižim mirovinama. Koliko članova imate? Kako uopće oni žive od tako malih mirovina? Da, gospođa Katica je moj član. Vi znate da je Peščenica, uvijek to ponavljam, nekada bila tvornička četvrt gdje su svi masovno radili u tvornicama i mirovine su jako male. Međutim, vidjeli ste i po gospođi Katici i po masu tih umirovljenika koliko su oni bogati duhom. Znači, uvijek podmire ono što im je potrebno i uvijek se tu još nađe neka sitnica da spreme sa strane za izlet, odlazak na more ili tako nešto. Za sada imam 260 članova. I svi su vam, znači, u ovoj kategoriji i svi podjednako se vesele? To su svi pretežno, ako ćemo u kunama, 2800 do 3000 kuna, to je njihova mirovina. Čak ima i nižih. Je li ima među njima dosta udovaca, udovica koji su ostvarili pravo na dio obiteljske? Je li im to šta sad pomoglo? Pa gledajte, i male ribe su ribe, znači svaki euro je dobro došao. Prema tome vjerujem da im puno pomaže jer ima puno udovica, udovaca koji neki su, ali jako mali broj, dobili već rješenje i taj dio. Međutim, još puno njih čeka. A niste imali ovih, odnosno nemate udruzi članova koji su mirovinu zaradili negdje vani? Primjerice Bosna i Hercegovina, Srbija, to su te najniže koji će ostvariti pravo na ovu jednokratnu pomoć. Ne, nemamo to, nego imamo van, znači u Njemačkoj ili Austriji takvih članova. Ali oni imaju kombinirano pa su već prije dobivali ove pomoći. Gospodine Penava, znamo da Crveni križ također surađuje sa umirovljenicima i znamo, nažalost, da su umirovljenici dobar dio populacije koji koristi usluge Crvenog križa, posebno socijalne samoposluge. Imate li možda nekakve omjere, neke brojke, koliki je to udio umirovljenika vaši su korisnici? Evo, u moru onoga što Crveni križ na području grada Zagreba nudi našim sugrađanima, svakako značajno mjesto zauzimaju naši umirovljenici. Prije svega mi pružamo socijalnu uslugu pomoći i njege u kući te dostave obroka gdje preko 200 naših sugrađana što dobije pomoć naše gerontodomaćice, njegovateljica, što topli obrok u svoje domove. Nažalost, za veliku većinu njih je to jedini susret sa nekime u danu, dakle i taj razgovor koji dobiju uz obrok sa našim dostavljačima je za njih vrlo važno i vrijedno. Socijalna samoposluga je zapravo naš jedan program kojim nastojimo popuniti rupe u sustavu socijalne skrbi, to jest orijentirani smo na one koji ne ostvaruju pravo na pakete hrane od grada Zagreba ili pravo na pučku kuhinju, pa putem našeg socijalne samoposluge ostvaruju pravo na pakete koji mjesečno zadovoljavaju sve one potrebe životne koje čovjek ima. A u otprilike 700 korisnika koji imamo u socijalnom dućanu, nekakvih 20% čine naši umirovljenici. I eto, nije presudna brojka, ali i dalje zabrinjavajuće visoka. Ali Crveni križ, osim što pomaže na terenu, mi sa umirovljenicima i surađujemo i mi nastojimo i od njih nešto naučiti i ne zovemo ih zaludu najmudrijom generacijom u našem gradu. Svakako. Jeste li možda mogli primijetiti, s obzirom na pomoći koje je vlada isplaćivala u ove posljednje 2 godine, da su možda te novčane isplate smanjile pritisak na, evo, konkretno socijalnu samoposlugu i ostale potrebe Crvenog križa? Nažalost, pritisak se nije smanjio, ali ono što je na sreću, možemo reći, nije se niti povećao. Dakle, unazad, ja bih rekao, nekoliko godina stabilna je situacija, što po pitanju socijalno ugroženih umirovljenika, što po pitanju socijalno ugroženih ostalih građana u gradu Zagrebu. Mi ne osjećamo povećani pritisak, što je dobro, ali nije dobro što se ne smanjuje. To je definitivno loša poruka. Evo, ta mudra generacija od koje se može puno naučiti, vi ste prepoznali da to i nije samo njihova potreba za socijalnim samoposlugama i za nekom konkretnom novčanom ili materijalnom pomoći, nego ste im izišli u susret i kroz nekakve projekte koje ste za njih organizirali, pa je to čak negdje, meni se učinilo da je bilo i neko zapošljavanje, ali u stvari to nije bilo zapošljavanje, nego njihovo uključivanje u društvo. Tako je, svjesni smo situacije da umirovljenici
nažalost rijetko izlaze iz svojih domova. Ovo su pozitivni primjeri koji smo čuli gdje se organiziraju udruge. Mi sa udrugama umirovljenika i sa Maticom izvrsno surađujemo već dugi niz godina, ali kažem, postoje oni koji ne izlaze. Naš motiv je bio da ih potaknemo da izađu iz svojih domova i da se uključe u život zajednice kroz naš projekt Aktivni, kreativni, uključeni, sretni. Mi smo ih aktivirali, izvukli kreativu iz njih, uključili ih, a koliko su bili sretni, možemo reći na kraju kad sam razgovarao osobno sa njima da su izuzetno bili sretni jer su mogli koristiti na dnevnim bazi i učenje stranih jezika, engleski, njemački, raditi tjelovježbu, baviti se maketarstvom. Evo nekoliko maketa izrađeno unazad godina i predano na krajnje destinacije od Vukovara, Vukovarskog vodotornja, Eiffelovog tornja koji smo donirali francuskom veleposlanstvu. Dakle, niz onoga što su mogli kreativom svojom se uključiti, a i prije svega malo podružiti sa svojim vršnjacima i imali smo organiziranu i malu knjižnicu gdje su mogli čitati, gledati televiziju, dakle sve ono što zapravo ih veseli. A s time ste pomagali puno, naravno, i njihovim obiteljima koje su mogle negdje biti sigurne da i njihovi stariji članovi provode korisno vrijeme, a tako u stvari, Mirjana, i kod vas provode umirovljenici vrijeme. Vi biste u stvari trebali biti nadopuna jedni drugima, a znamo da ste vi sa vašom udrugom imali i konkretne suradnje sa Gradskim društvom Crvenog križa, pa evo i o tome nam nešto recite, ali i o konkretnim vašim aktivnostima u udruzi. Tako je, gledajte, Sindikat umirovljenika isključivo se bavi da za prava svojih članova umirovljenika. Međutim, mi svi se trudimo da ti umirovljenici ne budu socijalno isključeni. Znači, radimo različite programe od sportskih, od liječničkih, od raznih aktivnosti, kreativnih radionica, pravnih savjetovališta i masu tih stvari, izleta, plesova i tako dalje. Tako da mislim da svaki umirovljenik može pronaći nešto za sebe. Jer ja ne kažem da se život završava sa smrću. Život se završava kad se umirovljenik ne može više pokrenuti. Znači, on se mora pokrenuti, mora se asocijalizirati, naći nešto za sebe da bi mogao dalje aktivno živjeti. I vjerujte, kad se pokrenu, kad se aktiviraju, onda je to puno ljepše i puno je puniji život. Apsolutno, vi ste jedan put tjedno na radionicama u vašoj udruzi, jedan put mjesečno barem imate ples, zajedničko druženje i imate svako ljeto po, ne znam, barem jedan put u tjedan dana ili jedan put u 15 dana idete na more. Svaku subotu odlazimo, jednodnevni odlasci na more. Na koji način je tu bila uspostavljena suradnja sa Crvenim križem? Pa eto, umirovljenici, jako i sami potrebiti, volontirali su i skupljali hranu, stajali u dućanima za potrebite, da bi mi za uzvrat mogli doći do odmarališta Crvenog križa, da bi nas autobus tu mogao pustiti van, gdje nam je bilo bliže i povoljnije izaći na plažu. Zašto kažete da ste to mogli? Jel znači to da su vam to sad u Crvenom križu ukinuli, da to odmah sad uredimo? Ne, da se razumijemo. Nadam se da niste, jel tako? Ne, nisu nam ukinuli. Kako se zove, ali gledajte, znate vi koliko kad vi morate platiti ulazak u grad i parking, koliko to povećava tu jednodnevnu kartu koju inače plaćamo samo prijevoz. Tako je, to je ono što bismo danas svakako htjeli istaknuti. To su ti vaši jednodnevni izleti. Vi ste odlazili dolje u Crikvenicu, Novi Vinodolski, na Krk i vaš autobus koji bi vas doveo bi vas ostavio ispred odmarališta Crvenog križa i otišao na parking. Tako, i to je bilo besplatno. U nekom trenutku ti gradovi koje smo sad spomenuli su uveli vinjete za autobusne prijevoznike. Od kada je to? Pa to je već još prije pandemije. Mislim da nekih 4 godine, možda mi ispravite ako sam u krivom. Znači, morate platiti ulazak u grad gdje autobus uđe u kolodvor. Na kolodvoru možete izaći i autobus mora otići na njihov parking koji se ponovno mora platiti. Znači, plaćate i ulazak u grad i parking. Ali vama je tu, evo,
pomogao Crveni križ, Normalno, izišao u da. susret. Mogu li umirovljenici možda koristiti još neke druge sadržaje u sklopu vašeg odmarališta? Mi imamo odmaralište koje je uglavnom dječjeg karaktera, namijenjeno prije svega djeci i provedbi naših programa škole. Međugeneracijska solidarnost, u prirodi, ali dječje bolje. definitivno iskustveno mogu reći da jako puno udruga umirovljenika koristi naše odmaralište za prehranu kad dođu na jednodnevni izleti gdje mi priredimo obrok koji oni žele i ja vjerujem po najpovoljnijim uvjetima koji mogu dobiti bilo gdje na Jadranskoj rivijeri mogu i konzumirati obrok, a s druge strane naš objekt je neposredno u samu plažu, tako da im je pristup plaži vrlo jednostavan, ne prelaze nijakvu cestu, pa evo sigurno i za umirovljenike i za djecu u potpunosti. Evo, upravo ova priča o kojoj je govorila gospođa Novačić ponukala nas je da odemo do Crikvenice, gdje su neke, evo, naoko korisne, sigurnosne, komunalne odluke utjecale na ionako osiromašeni umirovljenički budžet. Znači, oni su, kako bi rasteretili prometni kolaps tijekom vikenda, kako su rekli, u središtu Crikvenice, gradska vlast prije 5 godina uvela vinjete autobusnim prijevoznicima za ulazak u grad. Ta odluka i dalje je na snazi i sukladno njoj cijena tog jednodnevnog izleta je veća. Oni tvrde da to nije atak na vikend izletnike koji su, evo, u najvećem broju treće životne dobi. U sezoni crikvenička infrastruktura jedva izdrži prevelik broj dolazaka turista, no ljeto bez gostiju nezamislivo je. Crikvenička rivijera najbliža je turistima s kontinenta i stoga idealna za jednodnevna vikend putovanja. Crikveničani su toga itekako svjesni. Tu u Crikvenici u maju je jako lijepo, pošto ima više manje dobro vrijeme. Ali sada se je malo je bilo nekako drukčije, ali svejedno turisti dolaze. Tu može se reći da smo zadovoljni, kaj se toga tiče. Ugostitelji su već naviknuli na jednodnevne goste. Tvrde kako nije istina da su to isključivo sendvič turisti. Ja najviše čekam njih kad dođe subota i nedelja, oni idu u Trsatu najviše. U 1:30 su ovdje. U Crikvenici? U Crikvenici. I mi znam da će doći babe, mi kažemo, i spremni smo da će doći. Prije 5 i više godina u središte grada istodobno dolazilo i odlazilo i po 80 autobusa. Izletnici, od kojih je bilo najviše onih starije životne dobi, izlazili su iz vozila na samoj magistrali i tako dovodili u opasnost i sebe i ostale sudionike u prometu. Grad je tada počeo uvoditi novi prometni red. Iako se često želi prikazati da mi nekome zabranjujemo dolazak, to apsolutno nije istina. Mi smo 2018. uveli vinjete za ulazak u grad. Vinjeta prijevoznika stoji malo više od 5.000 eura za cijelu godinu, ali primjenjuje se od 15. lipnja do sredine rujna. I dok su neki prijevoznici sami podnijeli taj trošak, drugi su ga prebacili na putnike i povisili cijene karata za oko 2 eura. Jedan dio prijevoznika svake godine kupuje vinjete i normalno dovodi turiste na jednodnevne izlete, dok su neki od njih snašli se na drugačiji način, pa su uveli redovne linije, plaćaju peronizaciju i normalno kroz redovne linije dovode turiste u naš grad. Sve su gradske plaže potpuno besplatne, a gradska vlast je, ističu, spremna za nove jednodnevne goste. Postoje apsolutno redovne linije koje prevoze, postoje i ovakvi organizirani jednodnevni izleti sa prijevoznicima koji su ozbiljni, odgovorni, koji poštuju sva pravila, tako da Crikvenica je uvijek bila velikog srca i otvorena za sve posjetitelje, također za umirovljenike. Samo neka dolaze, mi smo svi sretni sada, sezona počinje, mi očekujemo cijeli svijet. Ako može da dođe u Crikvenicu. Crikvenica sad izgleda da ide za Opatijom. Znači jedna od najboljih gradova tu na moru. I cijene tako rastu prema opatijskim, a na ljetne prometne gužve svi su već naviknuli. Evo, nekako mi se čini da se svi vesele dolje dolasku umirovljenika. Jeste već išli na jednodnevni izlet ili se tek spremate? Nije vrijeme nešto naklonjeno? Mi se tek spremamo tijekom 7. i 8. mjeseca. Znači prvu subotu u 7. mjesecu je naš prvi odlazak na jednodnevni izlet. Međutim, svi se boje, vjerujem da iz drugih udruga, isto kao i ja, ovih koncesionara koji imaju koncesije na ležaljke, da ne bi stavili koncesiju na plažu. Pa sad si vi zamislite, ako ja dovedem 50-60 ljudi, autobus mi ode i ako nas neko potjera s plaže, što onda? Pa sad je upravo rečeno da su sve plaže besplatne. Rečeno je puno toga, međutim, mi smo doživjeli jako puno neugodnih situacija
Tako da jednostavno se bojimo tog prvog odlaska na more. Evo, ovaj put kada smo zamolili naše kolege iz Riječkog studija da odu dolje do Crikvenice, svi su naprosto rekli ne, to nije istina, to nije nikakav problem, ali i ono što moramo istaknuti, unatrag 2 ili 3 godine, naravno to nismo imali tonski zabilježeno, niti smo ikoga prozvali, ali smo nekako evo došli do informacije da je na gradskoj skupštini na jedan vrlo ružan i na jedan vrlo, da drugačije ne kažemo, nego doista ružnu riječ trebamo upotrijebiti, posprdan način govoreno o ljudima 3. životne dobi koji dolje dolaze. Vi i potrošite neke novce dolje bez obzira na malu mirovinu, bez obzira na težak život. Gledajte, svi ti umirovljenici, oni će se čitav tjedan odricati nečega da bi tu subotu mogli iznajmiti ležaljku jer im je lakše se dignuti nego sa zemlje. Znači 80% njih iznajmi ležaljku, plati ležaljku, popije kavu, ne nose sobom ručak jer nam je sve na dohvat ruke pa uvijek kupe nešto za jest. Znači popije se, kupi se pecivo prije nego što se ide natrag. Mislim da jedan moj umirovljenik bez obzira na nisku mirovinu potroši više nego jedan stranac koji je tamo tjedan dana. I evo, za jedan dan. Za nekakav zaključak ove emisije, gospodine Penava, vi surađujete i sa puno volontera i umirovljenici su vaši volonteri. Na koji način mi kao društvo možemo senzibilizirati ljude da budemo apsolutno susretljivi jednako prema svakom čovjeku i prema svakom gostu, evo kad ovdje već o tome govorimo? Ja bih rekao da Konvencija o pravima čovjeka zapravo upućuje na sve da budemo jednako susretljivi prema svim kategorijama našeg stanovništva. Mi smo nastojali i nastojat ćemo i u budućnosti uključivati i umirovljenike i mlade ljude i osobe sa invaliditetom, sa intelektualnim oštećenjima. Evo, na jednom projektu smo nedavno uključili ovdje udrugu koja je odnosno sindikat koji je sa našim korisnicima polovnog boravka za osobe sa intelektualnim oštećenjima zajedno surađivali na projektu. To je jedan vid inkluzije, razumijevanja potreba osoba s invaliditetom, njih da prihvate osobe starije životne dobi. Dakle, i velika hvala svima što se na tome uključili, a i ranije je bilo prisutno i kod potresa na Banovini, gdje smo imali nacionalni logistički centar na Velesajmu, 200-tinjak ljudi se dnevno uključivalo u volontiranje, slaganje. Uvijek pokažemo veliko srce. I velik broj među njima upravo umirovljenik. Uvijek pokažemo to veliko srce, ali evo i zakažemo u nekim situacijama kao što se zakazalo evo u susretljivosti prema osobama starije životne dobi upravo zbog tih jednodnevnih izgleda, da će toga biti sve manje i manje. Mi ćemo s tim zaključiti ovaj naš današnji razgovor. Hvala vam što ste bili gosti 3. dobi. Hvala i vama, dragi gledatelji, što ste bili s nama. Hvala vam lijepo još jednom i lijep pozdrav. Novi mjesec iznad grada, u noći se ceste gube, pod prozorom liše šušti, dok me tvoje ruke ljube. Sve je tako nježno, lijepo, blagi dani, bistre zore. Ti me diraš, ti me ljubiš, dok ja sanjam